desni i lijevi kvadrat. Just how much I have lost. Yes, I lost my little darling the night they were playing the beautiful. Desni kvadrat, slika za plesača. Prvi korak, desna noga naprijed. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu nogu. Četvrti korak, lijeva noga natrag. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. I naprijed u stranu priključim i natrag u stranu priključim. I desna, lijeva, desna i lijeva, desna, lijeva. Desni kvadrat. Slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga natrag. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga naprijed. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. I natrag u stranu priključim, naprijed u stranu priključim. Lijeva, desna, lijeva i desna, lijeva, desna. I natrag u stranu priključim, naprijed u stranu priključim. Lijeva, desna, lijeva i desna, lijeva, desna. Zaplešimo zajedno desni kvadrat. Da bi to mogli, prvo moramo znati zatvoreno standardno držanje. Plesač i plesačica zauzmu nasuprotni stav i to tako da je desno stopalo plesača, odnosno plesačice, između stopala plesača, odnosno plesačica. Plesač sa svojom desnom rukom obuhvaća lopaticu plesačice, a plesačica svojom lijevom rukom obuhvaća rame plesača. Plesač sa svojom lijevom rukom prihvaća desnu ruku plesačice u visini očiju. Pogledajmo kako to izgleda. Sada kada smo naučili zatvoreno standardno držanje, zaplešimo zajedno desni kvadrat. Dva, tri. Naprijed u stranu priključim, natrag u stranu priključim. Naprijed u stranu priključim, natrag u stranu priključim. Naprijed u stranu priključim, natrag u stranu priključim. I desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva. Lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna. I jedan, dva, tri i dva, dva, tri. Dancing with my darling to the Tennessee waltz, when an old friend I happened to see. I introduced her to my loved one, and while desni okret slika za plesača. Prvi korak, desna noga koso naprijed preko pete. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga koso natrag. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. I to ponovimo još jedan puta. Desna noga koso naprijed, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Lijeva noga koso natrag, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Prvi korak. Desna noga koso naprijed preko pete.
Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Između prva tri koraka imali smo četvrtinu okreta u desno. Četvrti korak, lijeva noga koso natrag. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. To ponovimo još jednom. Desna noga koso naprijed, lijeva noga u stranu, desna noga priključi uz lijevu nogu. Lijeva noga koso natrag, desna noga u stranu, lijeva noga priključi uz desnu. Desni okret slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga koso natrag. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu nogu. Između prva tri koraka napravili smo četvrtinu okreta u desno. Četvrti korak, desna noga koso naprijed preko pete. Peti korak, lijeva noga u stranu. Šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. I to još jedanput ponovimo. Lijeva noga koso natrag, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Desna noga koso naprijed, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Prvi korak, lijeva noga koso natrag. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga koso naprijed preko pete. Peti korak, lijeva noga u stranu i šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. To ponovimo još jednom. Lijeva noga koso natrag, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Desna noga koso naprijed, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Zaplešimo zajedno desni okret. Zauzmimo zatvoreno standardno držanje. Dva, tri. Naprijed u stranu priključim, natrag u stranu priključim. Koso naprijed u stranu priključim, koso natrag u stranu priključim. Koso natrag u stranu priključim, koso naprijed u stranu priključim. Koso natrag u stranu priključim i koso naprijed u stranu priključim. Dancing with my darling to the Tennessee waltz when an old friend I happened to see. I introduced her to my loved one, and while they were dancing, my friend stole my sweetheart from me. Lijevi kvadrat slika za plesača. Prvi korak, lijeva noga naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu nogu. Četvrti korak, desna noga natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu nogu. Prvi korak, lijeva noga naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Lijevi kvadrat slika za plesačicu. Prvi korak, desna noga natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga naprijed. Peti korak, desna noga u stranu i šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Prvi korak, desna noga natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu i treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga naprijed. Peti korak, desna noga u stranu i šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. I
with my darling to the Tennessee walls. When an old friend I happened to see, I introduced her to my loved one. And while they were dancing, my friend stole my... Lijevi okret slika za plecača. Prvi korak, lijeva noga koco naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 1 i 3 imali smo 1/4 okreta u lijevo. Četvrti korak, desna noga koso natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Između četvrtog i šestog koraka imali smo također 1/4 okreta u lijevo. I to još jedanput ponovimo. Lijeva noga koso naprijed, desna noga u stranu, lijeva noga priključi uz desnu. Desna noga koso natrag, lijeva noga u stranu, desna noga priključi lijevu. Prvi korak, lijeva noga koso naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 1 i 3 imali smo 1/4 okreta u lijevo. Četvrti korak, desna noga koso natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Između četvrtog i šestog koraka također smo imali 1/4 okreta u lijevo. Ponovimo to još jednom. Lijeva noga koso naprijed, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Desna noga koso natrag, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Lijevi okret slika za plesačicu. Prvi korak, desna noga koso natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 1 i 3 imali smo 1/4 okreta u lijevo. Četvrti korak, lijeva noga koso naprijed. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 4 i 6 imali smo također 1/4 okreta u lijevo. I nastavimo to još jednom. Desna noga koso natrag, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Lijeva noga koso naprijed, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Prvi korak, desna noga koso natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 1 i 3 imali smo 1/4 okreta u lijevo. Četvrti korak, lijeva noga koso naprijed. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desno. Između koraka 4 i 6 imali smo također 1/4 okreta u lijevo. Ponovimo to još jednom. Desna noga koso natrag, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Lijeva noga koso naprijed, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. With my darling to the Tennessee walls, when an old friend I happened to see, I introduced her to my loved one. And while they were dancing, my friend stole my sweetheart from me. I remember the night and the Tennessee walls. Now I know just how much I have lost. Yes, I lost my little darling the night they... Povežimo u celinu ovo što smo naučili. Slike za plesača. Desni kvadrat. Desni okret.
prva polovina desnog kvadrata. Lijevi okret. Lijevi kvadrat. Lijevi okret. Druga polovina desnog kvadrata i desni okret. Desni kvadrat. Desni okret. Prva polovina desnog kvadrata. Lijevi okret. Lijevi kvadrat. Lijevi okret. Druga polovina desnog kvadrata. Desni okret. Povežimo u cjelinu ovo što smo naučili, slike za plesačicu. Desni kvadrat. Desni okret. Prva polovina desnog kvadrata. Lijevi okret. Lijevi kvadrat. Druga polovina desnog kvadrata. Druga polovina desnog kvadrata. Desni okret. Sada kada smo naučili sve slike i povezali ih u jednu od mogućih kombinacija, zaplešimo zajedno engleski valcer uz glazbu. I was dancing with my darling to the Tennessee Waltz. When an old friend I happened to see, I introduced her to my loved one, and while they were dancing, my friend stole my sweetheart from me. I remember just how much I have lost. Yes, I lost my little darling the night they were playing the beautiful Tennessee.
Bečki valcer je najstariji društveni ples. Vrhunac popularnosti dostigao je krajem prošlog i početkom ovog stoljeća. Na plesnjacima tog vremena plesalo se po 4 valcera za redom. I danas je vrlo popularan bečki valcer, a plešemo ga u tročetvrtinskom taktu do 60 taktova u minuti. Osnovne slike su desni i lijevi kvadrat. In a bar in Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm no quitter. Desni kvadrat, slika za plesača. Bitno je napomenuti da je to ista slika kao u engleskom valceru, ali da se pleše brže i na drugi način. Prvi korak, desna noga naprijed. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga natrag. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. I sada ćemo pokazati upravo taj način i karakteristiku plesanja u bečkom valceru. 2, 3. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Desni kvadrat, slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga natrag. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga naprijed. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna priključi uz lijevu. I otplešimo to na način bečkog valcera. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Prvi korak, lijeva noga natrag. Drugi korak, desna noga u stranu i treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga naprijed, peti korak, lijeva noga u stranu i šesti korak, desna priključi uz lijevu. I otplešimo to na način bečkog valcera. 3, 4. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. She took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm... Desni okret, slika za plesača. Prvi korak, desna noga koso naprijed. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u desno. Četvrti korak, lijeva noga koso natrag. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u desno. Ponovimo još jednom. Desna koso naprijed, lijeva u stranu, desna priključi uz lijevu. Lijeva koso natrag, desna u stranu i lijeva priključi uz desnu. Zaplešimo to na način bečkog valcera. 3, 4. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Koso naprijed u stranu, priključim koso natrag u stranu. Priključim 1, 2, 3, 2, 2, 3. Desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva. Desni okret, slika za plesačicu. Prvi korak. Lijeva noga koso natrag.
drugi korak, desna noga u stranu, treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u desno. Četvrti korak, desna noga koso naprijed. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u desno. Ponovimo to još jednom. Desna koso natrag, lijeva u stranu i lijeva priključi uz desnu. Desna koso naprijed, lijeva u stranu i desna priključi uz lijevu. Pokažimo to i na način plesanja bečkog valcera. 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Prvi korak, lijeva noga koso natrag. Drugi korak, desna noga u stranu. I treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u desno. Četvrti korak, desna noga koso naprijed. Peti korak, lijeva noga u stranu i šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u desno. Ponovimo to još jednom. Lijeva noga koso natrag, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Desna noga koso naprijed, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Zaplešimo to na način bečkog valcera. 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, koso natrag, 2, 3, koso naprijed, 2, 3. Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm... Prvi korak, desna noga u stranu. Drugi korak, desna, lijeva noga priključi uz desnu bez prenosa težine. Treći korak, lijeva noga u stranu. Četvrti korak, desna noga priključi uz lijevu bez prenosa težine. I zaplešimo to na način bečkog valcera. 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Prvi korak, lijeva noga u stranu. Drugi korak, lijeva noga priključi uz desnu nogu. Treći korak, desna noga u stranu. I četvrti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Zaplešimo to na način bečkog valcera. 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Bar in Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked. Lijevi kvadrat, slika za plesača. Prvi korak, lijeva noga naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu nogu. Pokažimo to i na način plesanja bečkog valcera. 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, naprijed u stranu priključi, natrag u stranu priključi, 1, 2, 3, 2, 2, 3. 3, 4,
1, 2, 3, 2, 2, 3, naprijed u stranu priključim, natrag u stranu priključim, 1, 2, 3, 2, 2, 3, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Lijevi kvadrat slika za plesačicu. Prvi korak, desna noga natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu. I treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga naprijed. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Zaplešimo to na način kako plešemo bečki valcer. 3, 4. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, natrag u stranu priključim, naprijed u stranu priključim, 1, 2, 3, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, hopsa, sa, japa, pa, rapa, pa, jam, pam, pa, from the depot on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked. Lijevi okret, slika za plesača. Prvi korak, lijeva noga koso naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u lijevo. Četvrti korak, desna noga koso natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu i šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u lijevo. Ponovimo to još jednom. Lijeva noga naprijed, desna u stranu, lijeva priključi. Desna noga natrag, lijeva u stranu, desna priključi. Zaplešimo to na način bečkog valcera. 3, 4. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, koso naprijed, 2, 3, koso natrag, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Lijevi okret, slika za plesačicu. Prvi korak, desna noga koso natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu. I treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Između prva tri koraka imali smo četvrtinu okreta u lijevo. Četvrti korak, lijeva noga koso naprijed. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 4 i 6 imali smo također jednu četvrtinu okreta u lijevo. Ponovimo to još jednom. Desna noga koso natrag, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Lijeva noga koso naprijed, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Zaplešimo to na način kako se pleše bečki valcer. 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Povežimo u cjelinu slike koje smo naučili, i to slike za plesača. Desni kvadrat. Desni okret.
njihajući korak u desno. Lijevi okret. Desni okret. Uvežimo sve slike u cjelinu i to slike za plecačicu. Desni kvadrat. Desni okret. Zibajući u desno. Lijevi okret. Lijevi kvadrat. Lijevi okret. Zibajući u lijevo i desni okret. She took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm hungry for laughter and here ever after. I'm after whatever the other life brings. In the mirror I saw him, and I closely watched him. I thought how he looked out of place. He came to the woman who sat there beside me. He had a strange look on his face. The big hands were calloused. He looked like a mountain. For a minute I thought I was dead. But he started shaking, his big heart was breaking. He turned to the woman and said, you picked a fine time to leave me, Lucille. With 400 children and a crop in the field. I've had some bad times. Sad time, but this time you're hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucy. Rumba je tipičan latinsko-američki ples. Slovi kao jedan od najerotičnijih plesova sa naglašenim pokretima bokova. Pleše se u četiričetvrtinskom taktu 28 do 32 takta u minuti. Desni kvadrat, slika za plecača. Prvi korak. Desna noga naprijed. Drugi korak. Lijeva noga u stranu. I treći korak. Desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak. Lijeva noga natrag. Peti korak. Desna noga u stranu. I šesti korak. Lijeva noga priključi uz desnu.
da vidimo kako to ritmički izgleda u rumbi. Tri i naprijed, u stranu priključim, natrag, u stranu priključim. Jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri. Desni kvadrat, slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga natrag. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga naprijed preko prstiju. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Otplesat ćemo to u ritmu rumbe. Tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri, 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 jedan, dva, tri, četiri. Esperando, me está guardando que puedo ir. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Desni okret, slika za plesača. Prvi korak, desna noga, koso naprijed. Preko prstiju, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u desno. Četvrti korak, lijeva noga koso natrag, peti korak, desna noga u stranu i šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u desno. Ponovimo to još jednom. Desna noga koso naprijed, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Lijeva noga koso natrag, desna noga u stranu i lijeva noga priključi uz desnu. Sada ćemo to odplesati ritmički. Tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, koso naprijed u stranu priključim, koso natrag u stranu priključim, koso naprijed u stranu priključim, koso natrag u stranu priključim. Prvi korak, lijeva noga, koso natrag. Drugi korak, desna noga u stranu i treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u desno. Četvrti korak, desna noga, koso naprijed. Peti korak, lijeva noga u stranu i šesti korak, desna priključi uz lijevu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u desno. Ponovimo to još jednom. Lijeva noga koso natrag, desna noga u stranu i lijeva priključi uz desnu. Desna noga koso naprijed, lijeva noga u stranu i desna noga priključi uz lijevu. Odmah ćemo to odplesati i ritmički. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, koso naprijed u stranu priključim, koso natrag u stranu priključim i koso naprijed u stranu priključim. Esperando, me está guardando que puedo ir. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Visc.
slika za plesača. Prvi korak, desna noga u stranu. Drugi korak, lijeva noga križa iza desne noge. Treći korak, iskorak naprijed na desnu nogu. Četvrti korak, lijeva noga u stranu. Peti korak, desna noga križa iza lijeve noge. I šesti korak, iskorak naprijed na levu nogu. Sada ćemo to odplesati ritmički. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Prvi korak. Lijeva noga u stranu. Drugi korak. Desna noga križa iza lijeve noge. Treći korak. Iskorak naprijed na lijevu nogu. Četvrti korak. Desna noga u stranu. Peti korak. Lijeva noga križa iza desne noge. I šesti korak. Iskorak naprijed na desnu nogu. Odplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zaplešimo zajedno visk. Prvi korak, u stranu. Drugi korak, križemo od traga. Plesni par dolazi u promenadnu poziciju. Treći korak, iskorak naprijed. Četvrti korak, u stranu. Peti korak, križamo od traga. I plesni par dolazi u protupromenadnu poziciju. Šesti korak, iskorak naprijed. Zaplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zibajući korak, slika za plesača. Prvi korak, desna noga u stranu. Drugi korak, lijeva noga naprijed. Treći korak, iskorak natrag na desnu nogu. Četvrti korak, lijeva noga u stranu. Peti korak, desna noga natrag. I šesti korak, iskorak naprijed na lijevu nogu. Ponovimo to još jednom. Desna noga u stranu. Lijeva noga naprijed, desna noga natrag, lijeva noga u stranu, desna noga natrag, lijeva noga naprijed. Odplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. U stranu, natrag, naprijed, u stranu, naprijed, natrag, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva. Zibajući korak, slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga u stranu. Drugi korak, desna noga natrag. Treći korak, iskorak naprijed na lijevu nogu. Četvrti korak, desna noga u stranu.
peti korak lijeva noga naprijed i šesti korak iskorak natrag na desnu nogu. I to još jedan puta. Lijeva noga u stranu, desna noga natrag, lijeva noga naprijed, desna noga u stranu, lijeva noga naprijed i desna noga natrag. Odplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Promenada, slika za plesača. Prvi korak, desna noga u stranu. Drugi korak, lijeva noga naprijed. Treći korak, iskorak natrag na desnu nogu. Četvrti korak, lijeva noga u stranu. Peti korak, desna noga naprijed. I šesti korak, iskorak natrag na lijevu nogu. Zaplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Promenada, slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga u stranu. Drugi korak, desna noga naprijed. Treći korak, iskorak natrag na lijevu nogu. Četvrti korak, desna noga u stranu. Peti korak, lijeva noga naprijed. I šesti korak, iskorak natrag na desnu nogu. Zaplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3, 4. Zaplešimo zajedno promenadu. Prvi korak u stranu, drugi korak naprijed, par se otvara u promenadnu poziciju, treći korak iskorak natrag. Četvrti korak u stranu, peti korak naprijed, par se otvara u protupromenadnu poziciju i šesti korak, iskorak natrag. Zaplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4. Esperando, me está guardando que...
Okret plesačice ispod lijeve ruke plesača, treba nam pomenuti da kod ove slike plesač i dalje pleše zibajući korak, dok plesačica prvi korak lijeva noga u stranu, drugi korak desna noga natrag, treći korak iskorak naprijed na lijevu nogu, četvrti korak desna noga u stranu, peti korak lijeva noga preko desne uz puni okret u desno na lijevoj nozi i šesti korak iskorak naprijed na desnoj nozi. Odplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Odlično. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Završni korak, slika za plesača. Prvi korak, desna noga u stranu. Drugi korak, iskorak u stranu na lijevoj nozi. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu nogu. Četvrti korak, lijeva noga u stranu. Peti korak, iskorak u stranu na desnu nogu. Šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu nogu. Zaplešimo to u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Završni korak, slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga u stranu. Drugi korak, iskorak u stranu na desnu nogu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu nogu. Četvrti korak, desna noga u stranu. Peti korak, iskorak u stranu na lijevu nogu. Šesti korak, desna noga priključi uz lijevu nogu. Zaplešimo to isto u ritmu rumbe. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
povežimo u cjelinu sve slike koje smo naučili u rimbi. Desni kvadrat. Desni okret. Visk. Zibajući korak. Promenada. Zibajući korak. Okret plesačice ispod lijeve ruke plesača. Završni korak. Desni kvadrat. Desni okret. Visk. Zibajući korak. Promenada. Zibajući korak. Okret plesačice ispod lijeve ruke plesača. Završetak. Desni kvadrat. Desni okret. Visk natrag. Zibajući korak. Natrag. Promenada naprijed. Zibajući korak naprijed. Okret plesačice ispod lijeve ruke plesača. Završni korak. Enterrado mi corazón.
the dream of every man to go back to the land where he was born. And that's how it is with me. Every night I say a silent prayer for the day when I can go home again, to feel the warm morning sun, and to walk where I used to run. Many things can keep a man and his homeland apart, but the years and the miles can change what's in a man's heart. And someday, somehow, I will go back to the land I love. Domovina sambe je Afrika. Folklorni oblik plesanja sambe se pleše u Brazilu. Čuven je i nadaleko poznat karneval sambe u Riju. Sambu plešemo u dvočetvrtinskom taktu do 56 taktova u minuti. Karakteristično je lagano kretanje u koljenima. Desni kvadrat slika za plesača. Prvi korak, desna noga naprijed. Drugi korak, lijeva noga u stranu. I treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga natrag. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Odplesat ćemo ove korake i ritmički sa napomenom da se i samba kao i svi ostali latinsko-američki plesovi plešu preko prstiju. Tri, i jedan, i dva, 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 i jedan, i dva. Desni kvadrat slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga natrag. Drugi korak, desna noga u stranu. I treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga naprijed. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. I jedan, i dva, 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 i jedan, i dva. Zaplešimo zajedno desni kvadrat u sambi. Tri, četiri, i jedan, i dva, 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 i jedan, i dva. Okret slika za plesača. Prvi korak, desna noga koso naprijed. Drugi korak, lijeva noga u stranu. I treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga koso natrag. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između prvog i trećeg koraka imali smo četvrtinu
okreta u desno, kao i između koraka 4 i 6. Ponovimo to još jedan put. Prvi korak, desna noga koso naprijed, drugi korak lijeva noga u stranu i treći korak desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga koso natrag, peti korak desna noga u stranu i šesti korak lijeva noga priključi uz desnu. Odplešimo to ritmički, 3, 4, i 1, i 2, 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 i 1, i 2. Desni okret slika za plesačicu. Prvi korak. Lijeva noga koso natrag, drugi korak, desna noga u stranu, treći korak, lijeva noga priključi uz desnu, četvrti korak, desna noga koso naprijed, peti korak, lijeva noga u stranu i šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u desno, kao i između koraka 4 i 6. Ponovimo još jednom. Prvi korak, lijeva noga koso natrag, drugi korak, desna noga u stranu, treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga koso naprijed, peti korak, lijeva noga u stranu i šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Zaplešimo to u ritmu sambe, 3, 4, i 1, i 2, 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 i 1, i 2. Zaplešimo zajedno desni okret u sambi. 3, 4, i 1, i 2, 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 i 1, i 2. 3, i 1, i 2, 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 i 1, i 2. Korak u stranu, slika za plesača. Prvi korak, desna noga u stranu. Drugi korak, lijeva noga priključi uz desnu. I treći korak, iskorak desne na mjestu. Četvrti korak, lijeva noga u stranu. Peti korak, desna noga priključi uz lijevu. I šesti korak, iskorak na lijevu nogu na mjestu. I 1 i 2, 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 i 1 i 2. Prvi korak, lijeva noga u stranu, drugi korak, desna noga priključi uz lijevu i treći korak, iskorak na mjestu na lijevu nogu. Četvrti korak, desna noga u stranu, peti korak, lijeva noga priključi uz desnu i šesti korak, iskorak na desnu nogu na mjestu. I odplešimo to ritmički, 3, 4, i 1, i 2, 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 i 1, i 2. Zaplešimo zajedno korak u stranu. 3,
4, i 1, i 2, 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 i 1, i 2. Lijevi okret, slika za plesača. Prvi korak, lijeva noga, koso naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u lijevo. Četvrti korak, desna noga, koso natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u lijevo. Ponovimo to još jednom. Prvi korak, lijeva noga koso naprijed. Drugi korak, desna noga u stranu. Treći korak, lijeva noga priključi uz desnu. Četvrti korak, desna noga koso natrag. Peti korak, lijeva noga u stranu. I šesti korak, desna noga priključi uz lijevu. Zaplešimo to i ritmički. 3, 4, 1 i 2, 3 i 4, 1 i 2, 3 i 4, i 1 i 2, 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 i 1 i 2. Prvi korak, desna noga, koso, natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu. Treći korak, desna noga priključi uz lijevu nogu. Između koraka 1 i 3 imali smo četvrtinu okreta u lijevo. Četvrti korak, lijeva noga, koso, naprijed. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Između koraka 4 i 6 imali smo također četvrtinu okreta u lijevo. Ponovimo još jednom. Prvi korak, desna noga koso natrag. Drugi korak, lijeva noga u stranu. I treći korak, desna noga priključi uz lijevu. Četvrti korak, lijeva noga koso naprijed. Peti korak, desna noga u stranu. I šesti korak, lijeva noga priključi uz desnu. Otplešimo to i ritmički. 3, 4 i 1 i 2, i 1, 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 i 2. Zaplešimo zajedno lijevi okret. 3, 4, i 1, i 2, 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 i 1, i 2. Hey!
slika za plesača. Prvi korak, desna noga u stranu. Drugi korak, lijeva noga križa iza desne noge. Treći korak, iskorak naprijed na desnu nogu. Četvrti korak, lijeva noga u stranu. Peti korak, desna noga križa iza lijeve noge. I šesti korak, iskorak naprijed na lijevu nogu. Otplešimo to u ritmu sambe. 3, 4. I jedan, i dva, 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 i jedan, i dva. Visk slika za plesačicu. Prvi korak, lijeva noga u stranu. Drugi korak, desna noga križa iza lijeve noge. Treći korak, iskorak naprijed na lijevu nogu. Četvrti korak, desna noga u stranu. Peti korak, lijeva noga križa iza desne noge. I šesti korak, iskorak naprijed na desnu nogu. Zaplešimo to u ritmu sambe. 3, 4. I jedan, i dva, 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 i jedan, i dva. I jedan, i dva, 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 i jedan, i dva. Otplešimo zajedno visk. Prvi korak u stranu. Drugi korak križano otraga. Treći korak iskorak naprijed. Par je otvoren u protupromenadnoj poziciji. Četvrti korak u stranu. Peti korak križano otraga. I šesti korak iskorak naprijed. Par je otvoren u promenadnoj poziciji. Zaplešimo to ritmički. 3, 4. I jedan, i dva, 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 i jedan, i dva. Promenada slika za plesača. Treba napomenuti da se pleše nakon prva tri koraka viska. Prvi korak, lijeva noga naprijed u promenadi. Drugi korak, iskorak natrag na desnu nogu. Treći korak, lijeva noga lagano se povlači natrag. Četvrti korak, desna noga naprijed u promenadi. Peti korak, iskorak natrag na lijevu nogu. I šesti korak, desna noga lagano se povuče natrag. 1 i 2 1 i 2 1 i 2 1 i 2 1 i 2 1 i 2. Prvi korak, desna noga naprijed u promenadi. Drugi korak, iskorak natrag na lijevu nogu. Treći korak, desna noga lagano se povuče natrag. Četvrti korak, lijeva noga naprijed u promenadi. Peti korak, iskorak natrag na desnu nogu. I šesti korak, lijeva noga lagano se povuče natrag. Otplešemo to u ritmu sambe. 3, 4. 1 i 2 1 i 2 1 i 2 1 i 2 1 i 2 i 1 i 2 i 1 i 2. I jedan, i dva, i dva, i dva, i tri, i dva, i četiri, i dva, i pet, i dva, i šest, i dva. Promenadu plešemo nakon slike visk u zatvorenom držanju. 3 i. I jedan, i dva, dva, i dva, tri, i povuci, četiri, i povuci, pet, i povuci, šest, i povuci.
Povežimo u cjelinu slike za plesača u sambi. Desni kvadrat. Desni okret. Korak u desnu stranu, lijevi okret. Korak u lijevu stranu, visk. Promenada. Korak u lijevu stranu. Zaplešimo još jednom. Desni kvadrat. Desni okret. Korak u desnu stranu, lijevi okret. Korak u lijevu stranu, visk. Promenada. Korak u stranu. Povežimo u cjelinu slike za plesačicu. Desni kvadrat. Desni okret. Korak u stranu. Lijevi. Korak u stranu. Vis križano. Dva. Promenada. Korak u stranu. Zaplešimo to još jednom. Desni kvadrat. Desni okret. Korak u stranu. Lijevi okret. Korak u stranu, visk, križat, promenada, korak u stranu, kraj. Zaplešimo zajedno sve slike koje smo naučili u sambi. Tri, četiri, jedan i dva, dva i dva. 3 i 2, desni okret, 1 i 2, 2 i 2, 3 i 2, korak u stranu, lijevi okret, 1 i 2, 2 i 2, 3 i 2, korak u stranu, visk, 1 i 2, 2 i 2, promenada, 1 i 2, 2 i 2, i 2, korak u stranu, 1 i 2, 1 i 2, 2 i 2, 3 i 2, desni okret, 1 i 2, 2 i 2, 3 i 2, korak u stranu, lijevi okret, 1 i 2, 2 i 2, 3 i 2, korak u stranu, visk, 1 i 2, 2 i 2, promenada, 1 i 2, 2 i 2, 3 i 2, korak u stranu, 1 i stop.